Ovi slanci ne da izgledaju savršeno, nego su stvarno savršeni. Treba će ti brašno, kvasac, sol, šećer. A kada to pomiješaš, dodaj mlijeko sa žlicom octa, a onda jogurt. Sada još malo umjesi, a zatim dodaj ulje. To ti je to od sastojaka, a kada završiš kuhačom, tijesto umjesi rukama. A mjesi toliko dugo dok ne dobiješ finu, glatku, podatnu kuglicu. Ako imaš kuhinskog robota i ne da ti se ovo mjesiti rukama, slobodno ubaci sve sastojke unutra i pusti ga neka on umjesi tijesto umjesto tebe. U međuvremenu zagri pečnicu na 25 stupnjeva, poklopi tijesto i ubaci ga unutra, neka se diže barem pola sata. Kada se tijesto diglo, izvadi ga van i preklapaj ga na ovaj način. Sada ga poklopi i vrati u pečnicu na 50 minuta. Kada ti se tijesto udvostručilo, spremno je. Pobrašni podlogu i prebaci ga na tu podlogu. Sada to tijesto podijeli na 13 približno jednakih dijelova. A ako želiš, možeš ih i vagati, pa si onda ziher. Sada si očisti svoju podlogu od brašna i kreni valjati zmijice. Znači, ove zmijice ti trebaju biti širine kalupa. Ja ti imam onaj veliki Ken kalup jer nemam pleh od pečnice. Ali prije nego što ovo počneš radit, moraš znati da je ovo smjesa za veliki pleh. Tako da prepolovi sastojke ako ga nemaš. Evo ga i ja sam tu tako izvaljala svih 13 zmijica koje će uskoro postati slanci. Ako želiš, možeš ih ovako i ostaviti. Ja sam, kao što vidiš, svoje narezala. Pokri krpom i diži 40 minuta. Kada su narasli, sve ih ravnomjerno premaži uljem, a zatim pošpricaj vodom. Pečeš ih u prethodno ugrijanoj pečnici 10 minuta na 200 stupnjeva Celzijusa. Zapravo moraju ti ovako porumeniti, onda su gotovi. U međuvremenu ćeš rastopiti sol. Ne brini se, sve će ti pisati u opisu videa. I ovako ćeš prošarati slance. Sada vrati u pečnicu na istu temperaturu, samo 2 minute. I štopaj si, nemoj da ti prođe više od 2 minute, ova sol će ti požutiti. Znači, slanci su tako pufasti i fluffy, vjeruj mi, nećeš ih moći prestati jesti.